Ekipa fudbalskog kluba Sloboda Tuzla i ekipa Mladost Doboj Kakanj u sutrašnjem duelu tražit će priliku za pobjedu, te tako na najbolji način zaključiti polusezonu. Ekipa Mladosti peta je na tabeli sa 26 bodova i to je samo bod više od Slobode. Sa sutrašnjom utakmicom ekipa fudbalskog kluba Sloboda oprašta se od ove godine i ulazi u ciklus gdje može na miru razmisliti šta će i kako na polusezoni. Što se tiče generalne slike tabele i lige, mislim i tvrdim da svi do četvrtog mjesta su još uvijek uvučeni u borbu za opstanak. Ne znam kako vi na to gledate, ja računam da Slobodi treba otprilike 6, možda do 9 bodova da bi bili siguran premijer ligaš sljedeće godine. Sa tim pristupom ulazimo i u ovu utakmicu koja nam je, što kaže, na život i smrt. Igrače čeka zasigurno najvažnija i najteža utakmica do sada, ali optimizma u ekipi ne nedostaje. Svi igrači spremni su za sutrašnju utakmicu. Kao što nas šef uči, ova utakmica nije za 3, nego za 6 bodova. Što se mene tiče, jako sam sretan što sam postigao taj gol za pobjedu, jer svaki rad i trud se isplati i kad tad se vrati. Nadam se da ću dobiti priliku i ovoj utakmici i ako Bog da, da doprinesem da pobjedimo. Ekipa dobro ide, radi, trenira. I rezultat sigurno neće izostati ako damo svoj maksimum kako trener od nas očekuje i traži. Slobodini igrači sutra će utakmicu odigrati pred praznim tribinama i to je podrška koja će im zasigurno nedostajati, kazao je Zlatan Nalić, šef stručnog štaba, ali se nada da će navijači svoje crveno-crne bodriti sa okolnih brda i da će ujedinjenim snagama izboriti 3 boda. Posljednja utakmica na tušnju između fudbalskog kluba Sloboda i Mladost Doboj Kakanj igra se sutra sa početkom u 13 sati.